Pojedini mještani Tetova su se predali u borbi sa zagađenjem. Prvo to je ova deponija Rača koja se još ovdje nasipa šljakom iz metala, a standardno je ovo oko prašine iz metala koja je već postalo nam, pa srodili se. Na pitanje da li osjeti posljedice zagađenja i da li to utiče na njeno zdravlje, Azra odgovara. Kako da ne samo ja, nego svi ovdje stanovnici od cijelog ovog područja, pa i šire. Svi mi to osjetimo. Kako sa zdravljem, tako kako mlađi, tako i i stariji, i svi naraštaji, i tako odavde se iseljava masovno svijet, ko ima gdje, ko nema ostaje ovdje i trpi, eto tako. Mještane je strah živjeti ovdje. Da li se u konačnici plašite živjeti ovdje? Svi mi, ne samo ja, nego svi mi, ali mi smo ostali, kažem vam, samo mi koji moramo ovdje da živimo. A rado bi sutra otišli svi odavde. Za Zenica Info, Ajna Nikontović.